Nakon analize medijskog izvještavanja o obiteljskom i nasilju nad ženama predstavljene su smjernice za unapređenje etičkog i profesionalnog medijskog izvještavanja u toj oblasti, ali i naglašen značaj lokalnih medija. Nasilje se dešava u lokalnoj zajednici, prijavljuje se lokalnim subjektima zaštite i tu je taj neki prvi servis podrške koji se daje osobi koja je preživjela nasilje kao i njenoj porodici. Iz tog razloga lokalni mediji imaju veliku ulogu i edukativnu i preventivnu. Mislim da bi kroz medije mogli više doprti do žrtava nasilja u obitelji. Ovo ne bi govorio sa 100% sigurnošću, ali mislim da se puno dijela koja se dogode da nisu u stvari prijavljena, da ostaju u sivoj zoni. U 2021. godini od 43 prijavljena slučaja nasilja u obitelji tužiteljstvu je upućeno 27 izvješća, dok je u prošloj godini evidentiran 41 slučaj. Na kantonalno tužiteljstvo Livno uputili smo 24 izvješća, dok za 2023. odnosno za prvo polugodište 2023. imamo 15 slučajeva prijave nasilja u obitelji, dok je na kantonalno tužiteljstvo Livno upućeno 12 izvješća o počinjenom kaznenom djelu. U protekle 3 godine Općinski sud u Livnu izrekao je 48 zaštitnih mjera, što je znatno više u odnosu na prethodno razdoblje. S tim da je uočeno da u određenim slučajevima se ne ide s kaznenim prijavama za kaznena djela nasilja u obitelji, mada su postojali elementi, što je u zadnje vrijeme uspješno otklonjeno raznim edukacijama kako policijskih službenika, tako i sudaca koji rade na prekršajnom odjeljenju. Iz nevladinog sektora ističu kako u Drvaru i Grahovu ne postoje centri za socijalnu skrb, te da uz njih za bolju skrb o žrtvama u Županiji 10 treba otvoriti i sigurnu kuću. Jedan mobilni tim, dok se to ne uspostavi, nek se uradi sa jednim dobrim psihologom, socijalnim radnikom, pravnikom, koji će zbilja biti na raspolaganju kako nama udrugama koji se bavimo s tim, također i ženama koje svakodnevno trpe nasilje, pa i djeci. Na sastanku je prezentiran i usvojen okvirni plan suradnje koordinacijskog tijela za prevenciju, zaštitu i borbu protiv nasilja Županije 10 i lokalnih medija, a pozdravljena je i inicijativa za provedbu medijske zagovaračke kampanje kroz promotivne poruke i tematske emisije kojima bi se žrtve ohrabrile da prijave nasilje, a javnost osvijestila da je riječ o ozbiljnom društvenom, a ne privatnom problemu.